Moja puna potpora gospođi predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović za drugi mandat. Zašto? Jer je ona jedina predsjednica Republike Hrvatske nakon 2000. godine koja je, i to više puta, došla u Gornju Stubicu, rodno mjesto mog supruga, i poklonila se njegovoj žrtvi za našu domovinu. To je nikada neću zaboraviti. I zato, 5. siječnja, svi zajedno, i vi, moji Zagorci, zaokružimo broj 2. Viktorija, pobjeda. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.